U službi državne bezbjednosti tadašnjeg republičkog sekretarijata unutrašnjih poslova Osman Mehmedagić se zaposlio još 1984. godine i počeo da radi kao službenik, a potom kao operativni radnik. U periodu poslije prvih demokratskih izbora u Bosni i Hercegovini 91. i tokom 92. Mehmedagić je radio u petoj upravi SDB-a koja je bila zadužena za obezbeđenje predsjedništva Bosne i Hercegovine. Od 93. godine postaje načelnik odjeljenja za obezbeđenje predsjednika i objekta predsjedništva Bosne i Hercegovine. Po završetku rata ostao je načelnik odjeljenja. U javnosti je poznat upravo po svom djelovanju na osiguranju Alije Izetbegovića kao predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ali naravno, Mehmedagiću nije moguće stavljati na teret to što je osiguravao predsjednika predsjedništva i objekat predsjedništva, nego samo kako je to uradio. Mehmedagić je ove poslove obavljao profesionalno i uspješno. Dva puta je teško ranjavan i dobitnik je dvije zlatne policijske značke. Mehmedagić je potom radio u AJD-u kao operativac na istraživanju i dokumentovanju ratnih zločina. Kao inspektor za ratne zločine bio je angažovan u tadašnjem FOS-u. Prelazi u OSU 2004. godine kada se ova agencija formira i sudjelovao je u njenom razvoju od početnih nekoliko radio stanica i automobila do sadašnjeg godišnjeg budžeta od 40 miliona konvertibilnih maraka. Sve vrijeme je bio jedan od prvih saradnika direktora OSE Almira Džuve. Prošao je brojne edukacije u zemlji i svijetu, uključujući i Međunarodnu obavještajnu akademiju u Washingtonu, ali i dodatne obuke u Irskoj, Turskoj te u Bosni i Hercegovini. Kao načelnik odjeljenja za tajno praćenje i obezbeđenje ličnosti, Osman Mehmedagić je angažovan praktično i kao direktor direktorijata za operativnu tehniku i zamjenik direktora ovog direktorijata u svim ključnim operativnim aktivnostima agencije, što ga dodatno preporučuje kao osobu koja može održati kontinuitet rada međunarodne suradnje i djelovanja ove agencije.